dan nakon što je arbitražni sud odbio odštetni zahtjev Razvoj golfa, konferencije za medije organizirali prvo Srđevci i Zelena akcija, pa potom i gradonačelnik Mato Franković. Pa da, mi već godinama, više od desetljeća, posvećeno i temeljito pratim ovu priču. Zelena akcija se u arbitražni postupak uključila i u svojstvu prijatelja suda. Podsjetit ću kako je upravo i Zelena akcija i Srđe grad su jasno isticali u više svojih istupa kako će Republika Hrvatska platiti ogromnu kaznu i kako ćemo biti proglašeni krivima. Umjesto Zrinke Raguž u upravni odjel za europske fondove stiže također članica HDZ-a Martina Skopljaković. Početkom tjedna imenovali su je i predsjednicom upravnog vijeća Lokruma. Konferencije za medije, gradonačelnik vlasnicima ugostiteljskog objekta Cele koji je ostao bez javne površine na 7 dana, Tomislavu Ivušiću i Davorku Oboljinu poručuje: ako se nastave ponašati onako kako se ponašali prije, prijeti im oduzimanje javne površine na 30 dana pa onda vječno, dakle velkom, ko želi. Dok se čeka da sanitat krene s opskrbom povijesne jezgre grada, bivši karičari već su u akciji. Dobar večer, cijenjeni gledatelji. Dan nakon velike pobjede Hrvatske i državnog odvjetništva, povodom odluka arbitražnog suda o odštetnom zahtjevu tvrtke Razvoj Golf i stranke Srđe grad i Zelene akcije održali su konferenciju za medije na kojoj su govorili o projektu golfa na Srđu. Đuro Capor je podsjetio kako je 2015. gradonačelnik Mato Franković vikao kako je za projekt, a danas mu je poručio da poštuje volju građana. Skoro 6 godina, toliko je trebalo arbitražnom sudu da odbije odštetni zahtjev investitora Razvoj Golf koji je, podsjetimo, od Republike Hrvatske potraživao ogromnu odštetu zbog projekta apartmanizacije Srđa. Pobjeda je ovo Hrvatskog državnog odvjetništva koje je uloženim znanjem i snažnom argumentacijom uspjelo osporiti tužbu nizozemskog investitora. Ipak, da je ključna bila uloga Zelene akcije u cijelom postupku, pred našim kamerama otkriva njihov pravnik Enes Čerimagić. Pa da, mi već godinama, više od desetljeća, posvećeno i temeljito pratim ovu priču. Zelena akcija se u arbitražni postupak uključila i u svojstvu prijatelja suda. Nama je bilo bitno tamo da dokažemo europski i hrvatski pravni kontekst, kontekst u kojem se odlučivalo o projektu na Srđu, i da dokažemo da je odluka suda u Splitu koji je dozvole za ovaj projekt proglasio nezakonitima bila utemeljena, neovisno donesena i na zakonu utemeljena. I to smo dokazivali u arbitražnom postupku i mislimo da je to bilo bitno za donošenje ovakve odluke. U cijelom nizu postupaka imali su i podršku stručne javnosti, a tijekom 17 godina više su puta, dodaje Čerimagić, dokazivali da su u pravu, te kako je spomenuti projekt neodrživ. I da je on posljedica neke vrste sprege između političke korupcije i pritisaka investitora. I mi smo tu spregu osporavali sudski na sudovima i bili uspješni u tome. 2016. kada smo osporili zakonitost studije utjecaja na okoliš na sudu, to su radili Srđe naš kao inicijativa, Zelena akcija kao udruga i Udruženje hrvatskih arhitekata kao stručna organizacija koja nam je dala podršku. A upravo Srđevac Đuro Capor ističe kako je isprika da se uređenje propisano prostornim planom ne može mijenjati zapravo služila vladajućima da ne poštuju volju građana još od dubrovačkog referenduma prije 10 godina. I sada te prijetnje arbitražom više nema. I sad je pravi trenutak da izmjene GUP-a koje su u tijeku promijene stanje na Srđu i da Srđ stvarno bude područje sporta i rekreacije za građane. Mi doslovno tražimo da se volja građana poštuje i da se svi smještajni kapaciteti na Srđu izbrišu, da Srđ bude zona sporta i rekreacije kako je bila izvorno i zamišljena prije svih pogodovanja i korupcije koje su se događali. Ovo je sjajna prilika za, kako navodi Capor, gradonačelnika Frankovića koji se očito predomislio oko svojih stavova u vezi golfa da s većinom koju kontrolira u gradskom vijeću izbriše upisane kapacitete i pokaže da izmjene nisu samo kozmetičke. Stoga, evo, gradonačelniče, 2015. vikali ste ja sam za golf, evo danas imate priliku vikati ja sam za građane i poštujte volju građana koji su je izrasnili na referendumu. Dakle, ovo će pokazati je li gradonačelnik i većina misli popravljati stvari, pa i one loše koje su njegovi prethodnici u HDZ-u napravili, ili misli po istoj stazi kud Ivo, tudi Adranka, tudi Mato.
U tijeku su još dva sudska postupka gdje se odgovorna osoba iz Zelene akcije i akciju kao pravnu osobu tuži uz odštetu. Svo ovo vrijeme, podsjeća, nisu popustili. Nastavili su se boriti, a isto će nastaviti do samog kraja, jer tek 10 godina nakon postaje jasno koliko je ovaj projekt poguban za klimatske promjene. A nakon istupa Enesa Ćerimagića i Đura Capora na temu pobjede na arbitražnom sudu oko golfa, konferenciju za medije održao je i gradonačelnik Mato Franković. Komentirajući odluku suda, prozvao je i bivšeg hrvatskog predsjednika Stjepana Mesića koji je bio svjedok tužitelja. Republika Hrvatska proglašena je nedužnom u postupku vezanom za izgradnju golf terena i pratećeg rezorta na Srđu. A iako su pojedinci iz redova HDZ-a takav projekt svojedobno gurali ka realizaciji, aktualni gradonačelnik Mato Franković pak na svom Facebook profilu triumfalno objavljuje pobjedu uz riječi kakvi licemjeri Srđ je grad proglasio pobjedu. Sve mu je slijedila i tiskovna konferencija. Republika Hrvatska proglašena nedužno u ovom konkretnom postupku, a podsjetit ću kako je upravo i Zelena akcija i Srđ je grad su jasno isticali u više svojih istupa kako će Republika Hrvatska platiti ogromnu kaznu i kako ćemo biti proglašeni krivima. Dakle, ja sam zadovoljan i sretan što Republika Hrvatska neće platiti penale. Arbitraža je samo dokazala da su hrvatske institucije, kaže Franković, u potpunosti poštivale proceduru. Prisjetio se i leta za Pariz na kojem je bio i bivši predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić, no tada, kako navodi, nije znao da su obojica pozvani u svojstvu svjedoka. Zamjeram mu da je čovjek koji je bio predsjednik Republike Hrvatske istupao protiv iste te Republike Hrvatske. Dakle, to je meni nepojmljivo. Vi možete nekog favorizirati, vama se može činiti projekt dobar i kvalitetan i od vas kao predsjednika Republike se očekuje, a posebno u kontekstu tog vremena, da favorizirate investicije jer će povećati zaposlenost i tako dalje i tako dalje. To je jedna medalja priče. Ali druga medalja dolazi u onom trenutku kada vas netko zove da budete svjedok tužitelja. A tuženik je država kojom ste bili predsjednik. O izmjerama GUP-a koje su pred vratima, a kojima je u mogućnosti izbrisati smještajne kapacitete iz prostora za sport i rekreaciju, nije htio govoriti, jer, kako navodi, u tijeku su još dva arbitražna postupka koja time može ugroziti. Ipak, kratko poručuje... Pa može se sve što se želi. Dakle, može se sve što se želi, ali je lako izgovarati riječi bez odgovornosti. A nekad treba preuzeti odgovornost, pa onda paziti te kako, što ćeš kako i na koji način imati kao sukus rješenja. Da ja nisam štedio svoje riječi, onda bi na arbitražnom sudu u Parizu vjerojatno mene kao i neke druge eliminirali kao svjedoka. Kako sam naravno znao što radim i pazio što radim, onda je moje mišljenje i stav bio itekako vjerodostojno prihvaćen i na više stranica tumačen kao ispravan stav jedinice lokalne samouprave. Dodaje kako smatra da se radi o izvanrednom prostoru kojeg treba oplemeniti jer nije u adekvatnom stanju. Tako se postavlja pitanje, podržava li zapravo gradonačelnik Franković izgradnju golf terena, apartmana i vila kapaciteta od 15.000 kreveta? Ovisno na kojoj lokaciji se nalazi. Na Srđu. A na Srđu ne mogu odgovoriti na vaše pitanje jer se postupak nalazi još uvijek pred dva arbitražna sudišta gdje bi... Na imaginarnom brdu pokraj Srđa prvo bi trebalo utvrditi utjecaj okoliša na okoliš, drugo bi trebalo utvrditi uopće potrebu za apartmanima u gradu Dubrovniku. Ja mislim u ovom trenutku da je nema. Dakle, ja sam za projekt jednog lijepog velikog rekreacijskog parka negdje na području grada Dubrovnika, nedefinirane zone. Ova je odluka, pak, smatra Franković, vrlo važna za ishod preostala dva arbitražna postupka, jer se dotiče obje teme. U ovom je trenutku nedvojbeno jasno da Republika Hrvatska u niti jednom trenutku nije sprječavala nikoga u realizaciji onoga što je zakonom dozvoljeno, kao ni da niti jedna institucija nije pogodovala spornom investitoru. Hoće li se u istom svjetlu kraju privesti i preostali postupci, svakako nastavljamo pratiti.
Martina Skopljaković bit će vršiteljica dužnosti pročelnice Upravnog odjela za europske fondove, regionalnu i međunarodnu suradnju grada Dubrovnika, dok se ne raspiše natječaj. I to nakon što je tu poziciju napustila Zrinka Raguš, koja odlazi u Zagreb na funkciju državne tajnice u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Informaciju je otkrio gradonačelnik Mato Franković na današnjoj konferenciji za medije. Inače, Skopljaković je ranije ovog tjedna imenovana i predsjednicom Upravnog vijeća javne ustanove Rezervat Lokrum, a javnost je poznata kao predstojnica područnog ureda Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje Dubrovnik. Dodamo još i kako je članica HDZ-a. Ugostiteljski objekt Cele sutra ostaje bez javne površine na 7 dana. Objavio je to danas Franković, a uputio je i znakovite poruke vlasnicima Tomislavu Ivušiću i Davorku Obuljenu, koji su prethodno na ovu temu istupali pred kamerama Dubrovačke televizije. Danas će im biti uručeno rješenje, sutra će biti maknuta javna površina. Vidio sam istupe vlasnika Cele u javnom prostoru, njihovo pravo. Oni moraju znati da vode ugostiteljski objekt, a ne disko klub. Priče o žamoru i ostale gluposti su gluposti. Ako se nastave ponašati onako kako se ponašali prije, prijeti im oduzimanje javne površine na 30 dana, pa onda vječno, dakle velkom, ko želi, ali da ćemo se sad zaustaviti, nećemo se zaustaviti. Dakle, održali smo zbor građana, građani povijesne jezgre su jasno rekli što žele. 5,5 sati sam bio na zboru građana, jasno su rekli ljudi što žele, što im smeta i vrijeme je da podvučemo crtu. I podvukli smo je i nema odustajanja. Evo vidite, vrlo jednostavno. Ovo je grad koji ne zahtijeva da se on prilagodi, odnosno koji ne traži da se drugi prilagode njemu, nego je on je sam po sebi veličina. Svatko od ugostitelja, svatko od onih koji žele izvoditi glazbu, pronaći će način. Postoji mogućnost. Posljednjih 5,5 godina nisam imao ovlasti za sankcioniranje buke. Ta ovlast je isključivo bila na sanitarnoj inspekciji i tek zakonskim izmjenama je grad Dubrovnik dobio ovlasti da putem ovlaštenih mjeritelja može početi provoditi sankcioniranje. Jasno smo ih upozorili. I unatoč našem upozorenju, neki su odlučili biti pametni. Pa sorry. Dakle, ne može. Pa može svira gitara, može saksofon. Kome smeta saksofon? Može i klavir. Što ne bi mogao? Smije li ovaj pjevačica i pjevač na mikrofon? Pa ne smije ako ga treba spojiti u pojačalo. Pa evo, vidite kako je Ibrica lijepi primjer. Kako su klape lijepi primjer i tako da. A dok se čeka da Sanitat od 1. lipnja konačno preuzme opskrbu povijesne jezgre grada, i to s onim jednim elektrovučnim vozilom, bivši karičari već su u akciji i prevoze robu, što su danas snimile i naše kamere. Evo kako je Franković reagirao na naše pitanje o tome. Dakle, to je van naših nadležnosti i oni su se odlučili baviti tom djelatnošću, a u konačnici sve skupa će biti regulirano od 1.6. i većina njih će biti zaposlenici društva Sanitat. Sa njima ćemo mi sjesti, dogovorit ćemo se, pronaćemo, mislim da treba za sve ljude pronaći nišu i kompromis i razumijevanje ako su voljni raditi u interesu grada i njegovih građana. 1.6. počinje, trebao bi danas usvojiti cjenik posebno prepoznaje građane, tako da će to uredno funkcionirati. Vidjeli ste sa Hrvatskom poštom da smo dogovorili paketomat, vjerujem da ste vidjeli GLS da je počeo ulaziti u grad, dostavljači GLS-a dostavljaju uredno pakete, idući tjedan dolazi kod mene i direktor GLS-a da vidimo kako i na koji način možemo sličnu priču kao s paketomatom dogovoriti sa njima, tako da tu više neće biti apsolutno nikakvih problema. U nastavku izvještavamo o sljedećim temama. Prijepori u javnom prostoru zbog pojave drugog orkestra u gradu. Ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra revoltiran. Kaže da su oštećeni po pitanju prodaje ulaznica. Bilo kome neupućeno me mogu dati savjet da evo, jednostavno otvore internet i da napišu nelojalna konkurencija i tamo će pronaći apsolutno sve segmente u čemu je orkestar ovdje sad oštećen. Suci i ministarstvo su konačno postigli dogovor nakon dvotjednog bijelog štrajka. Dobili 500 eura veću plaću. U popodnevnim satima Dubrovačko područje pogodila kiša s pljuskovima i grmljavinom. Donosimo kakvo vrijeme meteorolozi predviđaju za vikend pred nama.
Ostajemo još kratko s temama u povijesnoj jezgri grada gdje se već danima vode prijepori oko dolaska novog orkestra. Svojevrsne nelojalne konkurencije Dubrovačkom simfonijskom orkestru. Ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra Slobodan Begić revoltiran je njihovim nastupima u crkvi Svetoga Spasa jer je DSO između ostalog oštećen po pitanju prodaje ulaznica. Tko izvodi koncerte u crkvi Svetog Spasa, Dubrovački simfonijski orkestar ili netko drugi? Pitanje je to koje je zbunilo mnoge građane, budući da se ispred crkve Svetog Spasa plakatom najavljuju koncerti pod nazivom Imperial Chamber Orchestra of Dubrovnik. Ravnatelj Dubrovačkog simfonijskog orkestra Slobodan Begić te izvedbe pred našim kamerama naziva marketinškim trikom, nekom vrstom laži i prevare. Mi orkestar će pronaći pravnu zaštitu, odnosno pravni način da se to sa plakata orkestar skine. Ovo of Dubrovnik, znam da je moguće da svak koristi ime Dubrovnik, međutim Chamber Orchestra of Dubrovnik to ne može stati u nazivu, jer bilo kome neupućeno me mogu dati savjet da evo, jednostavno otvore internet i da napišu nelojalna konkurencija i tamo će pronaći apsolutno sve segmente u čemu je orkestar ovdje sad oštećen. Begić napominje i problem tehničke prirode. Sviraju ovi komorni ansambli Svetog Spasa gdje se odvijaju ti Imperial Chamber Orchestra koncerti. I ono što tehnički još je orkestru problem, mi smo koristili crkvu Svetog Spasa utorkom i četvrtkom kad su koncerti u Franjevaca za prodaju ulaznica jer jedino tako možemo doći do struje. A to smo stavljali u kontekst, nismo to posebno plaćali jer je to bilo u kontekstu ovih komornih ansambala koji su tamo nastupali po nekom srijedom petkom. Tako da nam je sad taj segment uskraćen, mi ćemo sad morati prodavati karte negdje na Stradunu, po kiši sa nekakvom ombrelom ili nečim, tako da baš nezgodna situacija iz te tehničke strane. S druge pak strane, rektor crkve Svetog Spasa Ivica Pervan ističe kako mu se javio poljski glazbenik Piotr Adam Novak sa zamolbom održavanja koncerta u navedenoj crkvi tijekom sezone. Pisanim putem Pervan nam je odgovorio kako je sve krenulo. Održao sam sastanak s voditeljem kvarteta gospodinom Slobodanom Begićem, kojemu sam iznio želje gospodina Novaka. Gospodin Begić je iskazao interes za daljnjom suradnjom. Zamoljen je da izabere dane u tjednu u kojima bi njihov kvartet održavao koncerte u spomenutoj crkvi. Odabrali su 3 dana u tjednu, ponedjeljak, srijedu i petak, i udovoljeno je njihovoj želji. Budući da je crkva ostale dane slobodna, udovoljeno je i želji gospodina Novaka da održava koncerte preostala 4 dana. Iako se prema riječima Pervana postigao dogovor s Begićem, ravnatelj orkestra smatra kako su oni oštećeni po pitanju prodaje ulaznica, ali i po pitanju naziva orkestra. 11.5. mi smo definitivno imali lošu prodaju jer na 400 metara prije našeg koncerta vjerojatno su u Svetom Spasu zaustavljali taj četvrtak jer su imali u Revelinu zbog kiše koncerta. Evo na tom koncertu je bilo samo 40%, dakle 60% naših ulaznica je vjerojatno završilo tamo ovom prevarom. Kako će se dalje stvari razvijati ovisi o odluci da se zaštiti ime Dubrovačkog simfonijskog orkestra, točnije da se sa plakata izvođača iz crkve Svetog Spasa makne naziv orkestar. Nakon dvotjednog bijelog štrajka pao je dogovor sudaca i ministarstva pravosuđa. Prvostupanjski suci će dobiti otprilike 500 eura veću plaću, ali ipak ne 1300 eura neto koliko su tražili. Postignuti dogovor komentirao je glasnogovornik Općinskog suda u Dubrovniku, ujedno i sudac Vlaho Bošković. Osnovica se podiže na za 13%, a koeficijent sa 3,54 na 4,21. To nisu svi zahtjevi koji su bili predmetom takozvanog bijelog štrajka. Kao prvo iz razloga što je zahtjevi udruge sudaca su bili da se koeficijenti sudaca izjednače sa najviše plaćenim službenicima na sudu, u pravosuđu, a to su savjetnici, viši specijalizanti savjetnici na Vrhovnom sudu Republike Hrvatske, a također i da se koeficijenti županijskih sudova izjednači sa specijaliziranim sudovima, specijaliziranim drugostupanjskim sudovima. Sad je to povećanje od prosječno 500 eura.
Sindrom sagorijevanja na poslu ili popularno zvani burnout sindrom svakodnevica je velikog broja ljudi. Današnji tempo života nametnuje i neke nove navike poput nošenja posla kući. Kako izbjeći izgaranje i dugotrajnu izloženost visokim razinama stresa, upravo se danas govorilo na hvalevrijednoj tribini o mentalnom zdravlju. Ovo je Marko Grgurević, osoba koja je doživjela burnout i odlučila svoju priču podijeliti s drugima na javnoj tribini o mentalnom zdravlju. Pa ja nekako jako vjerujem u to da nekakva odrastanje i odgoju jako utječu na nas, na formiranje naše osobnosti. Jeli? I da uglavnom nošenje sa stresom se svodi na nekakva osobna uvjerenja koje mi imamo u životu. Moja obitelj je uvijek nekako briga za druge bila važnija nego briga o sebi. I žrtvovanje recimo za druge isto bilo jako važno. Tako da se dosta često događalo da bi ja zaboravio na sebe, čak i na neke osnovne životne potrebe tipa hrane, spavanja i tako to. I onda su došli svakodnevni stresovi praćeni poslom kojim se bavi. Pa moj posao, ja sam socijalni radnik, radio sam prije u obiteljskom centru, centru za socijalnu skrb, u timove za krizne intervencije. Samo po sebi su to jako stresni poslovi, tako da. I ovaj sadašnji posao koji obavljam je isto tako stresan, ima dosta tih organizacijskih stvari koje morate odraditi, koje isto donose stres. Isto sam u dijelu i prijemnog, znači u nas isto dolaze slični. Sve su to, nažalost, situacije današnjice, problemi s kojima se ljudi susreću. Ali kako sami sebe ne bismo doveli do granice pucanja, poželjno je i potrebno poslovne probleme i poslovni stres ne nositi sa sobom kada radno vrijeme završi. Problem je u stvari jako teško razdvojiti ono što se događa na poslu i ono što se događa doma. Jer ono što je jedna od karakteristika ovog problema mentalnog zdravlja, znači sindroma sagorijevanja, je upravo što se on vrlo lako prelije na privatni život. Znači sve ono što nam se dogodi zbog te neke preopterećenosti poslom, zbog toga što svim tim zahtjevima koje se stavljaju pred osobe kojima se ovo dogodi, jer negdje imaju ugroženost i zbog nedovoljnih resursa, znači vlastite mogućnosti vrlo često ne prate potrebe koje se javljaju na određenom radnom mjestu. Međutim, ipak postoji recept kako se nositi sa stresom, kako se izvući iz stresne situacije i pomoći sebi. U tim trenucima treba jednostavno stati na loptu, pogledati koji su naši prioriteti, postaviti određene granice u komunikaciji, osvrnuti se na neke jednostavne stvari u životu, kao što su neki hobi koje smo možda zaboravili, kao što je tjelovježba, kao što je dobra prehrana, kao što su prijatelji koje smo možda isključili ili od kojih smo se izolirali. Uz to potrebna je i edukacija građana o mentalnom zdravlju. Potrebno je također educirati okolinu kako izgleda burnout. Burnout kao takav počne izgledati kad jednostavno više ne možeš ništa sa sobom, ne možeš, svega ti je previše, mijenjaš raspoloženja iz dobroga u loše, ne možeš jednostavno funkcionirati sam sa sobom u obavlja, zaboraviš jest, zaboraviš pit, zaboraviš ići spavati, naravno da se ne možeš fokusirati na posao, na obitelj i slično. Najvažnije u cijeloj priči je prvo brinuti o sebi i svom zdravlju, jer tek kada smo mi zdravi možemo pomoći drugima. Sinoć je u gradu predstavljena knjiga umirovljenog svećenika Dubrovačke biskupije Donjoza Njavra, Kraljica Mira Hrasno. Knjiga je objavljena u vlastitoj nakladi, a autor knjige, Donjozo Njavro, koji sada živi u svećeničkom domu u Dubrovniku, svima se zahvalio na sudjelovanju i dolasku. Sve okupljene na početku je pozdravio dubrovački biskup Monsignor Roko Glasnović, posebice autora koji je gotovo 60 godina svećenik Dubrovačke biskupije. Predstavljanje je organiziralo Hrvatsko kulturno društvo Napredak Dubrovnik, koje priređuje niz događanja kao dio proslave 30. obljetnice obnoviteljstva. Evo, hvala vam u moje osobno ime, u Donjozino ime, u ime Hrvatskog kulturnog društva Napredak, u ime našeg predsjednika gospodina Ivana Maslača, da ste večeras odvojili vremena doći popratiti ovo večerašnje predstavljanje knjige našega Donjoza. Knjigu sam odlučio upravo to kada u kući gospara Ante Vetme
to mi je nadahnuće jedno bilo da počnem nešto pisati o svetištu koje je on nazvao najljepše. Po njemu je najljepše. Predstavljamo knjigu Donjoze Njavra, Donjoze Njavre, Kraljica mira, Hrasno. Ja nisam jedan od predstavljača, ali evo pozdravit ću rado cijenjeni skup. Radost je kad se govori o osobama i događajima. Uvijek je u središtu evanđelje, radosna vijest i ljudi. Puno je osoba, evo čućemo od predstavljača, događaj. Nije bilo hrane, to Njozo se sjeća kako je pojeo prvu čokoladu. Mislim da ukratko možemo reći da je najvažnije u svemu tome, evo, da nam da ima i bit će i kruha i ruha, da nam treba gospodine tvoga duha. To je ono što je najvažnije, tu se spominju dakle, osobe, poznati svećenici, svi oni koji su doprinjeli blažena Paulina, koji su doprinjeli i razvoju svetišta i župe Hrasno. Vrijeme je za sport. Poštovani gledatelji, dobra večer. Nogometaši Jadran Luka Ploče osvojili su županijski nogometni kup. Na stadionu u Lapadu u finalu su sladali Gošku Dubrovnik 1-9-1-9 rezultatom 3-1, iako su dubrovački nogometaši poveli u ranoj fazi utakmice. Klubu iz Ploča ovo je peti trofej pobjednika kupa s kojim je osigurao plasman u završnicu Kupa Hrvatske. A nakon županijskog nogometa, poštovani gledatelji, okrećemo se Hrvatskom kupu. Nogometaši Hajduka i Splita slavili su 2-0 protiv Šibenika i tako osvojili svoj drugi uzastopni trofej. Splićani su u Rijeci obranili naslov, a za novi trofej mrežu protivničke momčadi pokazali su Dario Melnjak i Marko Livaja. Samo mogu reći da sam preponosan na ove momke u slačioni i na ove navijače koji su došli diljem Hrvatske, kao što sam već rekao, i stvarno svima kapa dolje, svima čestitke i nadam se stvarno da smo na dobrom putu. Sezona još nikako nije gotova, treba potvrditi ovu pobjedu u nedjelju. Pred, ja se nadam, što većim brojem na poljudu, ako ne možda i punim, vidit ćemo. Mislim da su stvarno, šta kažem, i navijači i ovi momci u slačioni to zaslužili, jer živimo, kao što sam rekao, ali eto, ga treba ispratiti na polju zadnju utakmicu s pobjedom i ja se nadam ovoga ulaskom u novu sezonu lijepim, jel? Je, kako ide ona pjesma u danima sretnim, u danima grubim, stvarno su uvijek tu uz nas, danas su bili od prve do zadnje minute, a ono najljepše što smo nakon pobjede mogli zajedno pjevati, zajedno slaviti, mislim da je to jedna super baza za ono što nas svi vjerujemo i ono što svi želimo iduće sezone. Na petoj regati Kupa Dalmacije koja je održana u Kaštan Kambelovcu, nove uspjehe zabilježili su i članovi veslačkog kluba Neptun. Posebno tu istaknuti zlatnu medalju našeg Vita Šutala u skifu samcu za juniore B koji evo kandidira naravno i za državno prvenstvo, ali i za vjerojatno ulazak u jednu juniorsku B reprezentaciju u 9. mjesecu. A nas čekaju već sad nove regate, znači trener Bečić će baš sa ovim najboljim veslačima krenuti početkom lipnja na Jarun, opet na regatu Jumbo u Zagrebu koja je prvi vikend u lipnju. Nakon toga 7 dana iza već idu na Bled, a trener Čondrić s mlađima radi, priprema ih za regatu u Posedariju u Zadru, koja će biti i 6. regata Kupa Dalmacija, ujedno i zadnja provjera pred nastup na državnom prvenstvu. Pa zasada smo zadovoljni, tu smo pri vrhu, znači ukupno 5. i 6. Uvijek može bolje, mislim da nam tu malo fali, sad već osjeti se juniora, seniora, koji su nažalost pošli na studij, neki u Ameriku, neki u Zagreb. Ali vjerujem da sa ovom školom veslanja već u sljedećoj godini će Neptun opet se boriti za tu među prva 3 mjesta. A nakon završene sezone u prvoj rukometnoj ligi i osvojenog 4. mjesta, rukometni klub Ardijeji za svoje članove, navijače, ali i sve koji će to tek postati, organizira zabavu kuparima s notom humanitarnog karaktera. Evo detalja. Pa tako je, da. I prošle godine smo završili sezonu jako uspješno, igrali smo drugu ligu koju smo osvojili. Ove godine, nakon toga smo se, kao što se dobro sjećamo, dobro zabavili u kuparima uz koncert Dalmatina. Ove godine još jedna uspješna sezona iza nas gdje smo u prvoj ligi ostali u samom vrhu, na kraju na 4. mjestu.
i također ćemo i začiniti sa jednom lijepom zabavom koja će se održati u petak 26.5. o 20 sati u Kuparima. To će biti jedan kulturno-zabavni događaj na kojem će nastupiti Giuliano sa bendom Diktator i mlada glazbena zvijezda Adi Šoše. I ove godine ćemo osim uspjeha rukometnog kluba obilježiti i dan općine i obljetnicu oslobođenja Župe Dubrovačke. A svemu ćemo dodati jednu humanitarnu notu. Ove godine ćemo se posebno sjetiti Doris Bender, naše sugrađanke, koje je prije svega potreban ovaj vedri duh ovakvih događanja, a organizirat ćemo i prikupljanje sredstava da im bar malo pomognemo u njezinom zaista iscrpnom financijski, a i drukčije borbi sa njenom bolesti. Nadamo se evo, da će ovaj događaj privući što više sugrađana i da će svi se lijepo zabaviti i provesti jednoj lijepoj večeri na otvorenom. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja sporta. Do sutra, lijep pozdrav! U popodnevnim satima Dubrovačko područje pogodila je kiša praćena pljuskovima i grmljavinom, što je već tradicionalno izazvalo prometni kolaps. Hoćemo li isti scenarij s vremenom imati i sutra, donosimo u detaljnoj vremenskoj prognozi. U većini krajeva pretežno sunčano, ponegdje i s umjerenom na oblakom. U Slavoniji i Baranji povremeno oblačni uz vjerovatno za malo kiše i pljuskove s grmljavinom, kojih poslje podne može biti i u Dalmaciji. Vjetar na kopnu umjeren sjeveroistočni i sjeverni mjestimice s jakim udarima, a na Jadranu umjerena do jaka bura, podnove lebita na udare i olujna. Prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najniža temperatura zraka u unutrašnjosti od 10 do 15, u Lici malo niža, a na Jadranu od 16 do 20. Najviša dnevno uglavnom od 23 do 28 Celzijevih stupnjeva. I na jugu Hrvatske većinom sunčano, prije podne pa porasne oblake uz mogućnost grmljavinskog pljuska. Vjetar slab, poslije podne do umjeren jugozapadni i sjeverozapadni uz malo valovito more, čija temperatura je već porasla i do 22 Celzijeva stupnja. Najviša dnevna temperatura zraka oko 26 Celzijevih stupnjeva. Jutro u gradu umjereno oblačno u sjeveroistočni vjetar. Najniža temperatura zraka oko 20, a najviše jutarnja do 22 Celzijeva stupnja. Poslije podne oblačno uz povećan razvoj oblaka, ali bez vjetra. Temperatura do 24 Celzijeva stupnja. Noću će jačati sjeveroistočni vjetar i donijeti mogućnost kiše. Temperatura zraka do 21 Celzijev stupanj. Na Jadranu pretežno sunčano i čak malo toplije od prosjeka, tek na jugu postoji mala vjerovatnost za izolirani popodnevni pljusak, puhaće umjerena jaka bura te sjeverozapadni vjetar, a podnove lebite u drugom dijelu petka i subote često bura s olujnim udarima. U većini krajeva biometeorološke prilike će biti povoljne. U sunčano vrijeme i prosječne temperature zraka za ovaj dio godine mnogima će goditi boravak na otvorenom, što će povoljno utjecati na opće raspoloženje. Pri tome pozornost treba obratiti na visok, ponegdje vrlo visok indeks UV zračenja. Kao posljedica nestabilnih atmosferskih uvjeta, na području istočne Hrvatske biometeorološke prilike neće biti sasvim povoljne. Toliko u dnevniku na znakovnom jeziku. Do sutra, lijepi pozdrav!